Potpuna revolucija stiže u najviši rang bosansko-hercegovačkog nogometa. Sa ciljem unaprijeđenja i poboljšanja VEVIN Lige BiH, Nogometni savez Bosne i Hercegovine odlučio je uvesti VAR tehnologiju od sljedeće sezone, a uz VAR tehnologiju, razmatra se i smanjivanje lige na 10 klubova, po uzoru na Hrvatsku nogometnu ligu. Najelitnija bosansko-hercegovačka liga u samim svojim počecima brojala je 20 klubova, zatim je liga smanjena na 16 klubova, a posljednje skraćivanje lige na 12 klubova bilo je puni pogodak i podiglo je razinu prvenstva na jedan viši nivo. Samim tim dolazimo do zaključka da bi Liga 10 još više pridonijela napretku BiH nogometa. Predsjednik Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine Vico Zeljković potvrdio je da se razmišlja o skraćivanju lige na 10 klubova, te da bi se igralo četverokružno po uzoru na Hrvatsku nogometnu ligu. Samim tim gledali bi puno više derbi utakmica, što bi pridonijelo još većoj posjeti na BiH stadionima, te još većoj televizijskoj pažnji. Da, zamisao je da skratimo najviši rang, da to bude liga sa 10 klubova. Smatramo da bismo time dodatno podigli kvalitet nogometa, kao i infrastrukture. Omogućen bi bio i veći broj atraktivnih utakmica. O svemu ćemo razgovarati u tijelima saveza, tražit ćemo i mišljenje naše sportske javnosti, kao i klubova, ističe prvi čovjek BiH nogometa. Uzmemo li u obzir da stadioni Asim Ferhatović Hase, Tušanj, Grbavica, stadion Rođeni, stadion Hrvatskog športskog kluba Zrinski, te gradski stadion u Banjoj Luci već imaju nove hibridne travnjake. Kvaliteta nogometa sasvim sigurno digla bi se na viši nivo s obzirom da na navedenim stadionima uglavnom igraju klubovi koji se već godinama natječu u najelitnijem rangu BiH nogometa. Treba uzeti u obzir da su u tijeku i radovi na Širokobriješkoj pecari, koje će također uskoro dobiti moderni hibridni travnjak. Ukoliko se Nogometni savez Bosne i Hercegovine uspije usuglasiti sa klubovima, Liga 10 trebala bi zaživjeti od sezone 25-26. Liga 10 još je pod znakom upitnika, no uvođenje VAR tehnologije na BiH terene gotova je stvar. Naime, VAR tehnologija u VEVIN Ligu BiH stiže već sljedeće sezone. VAR tehnologija u Bosni i Hercegovini uglavnom se koristila za europske kvalifikacijske susrete te za reprezentativne susrete. Međutim, sada će i utakmice VEVIN Lige biti pokrivene monitorima i VAR tehnologija će svakako biti od velike pomoći u donošenju boljih sudačkih odluka. VAR je izazov prema kojem je sve usmjereno. I u ovom segmentu imat ćemo punu podršku FIFA. Podsjetit ću na izjavu predsjednika FIFA, VAR ne mijenja nogomet, VAR čisti nogomet. Ovo je kompleksan posao i mi smo odlučni da ga sprovedemo do kraja kako bismo unaprijedili suđenje i sveli sudačke greške na minimum, rekao je Zeljković još 2021. godine. 2,5 godine nakon izjave Zeljkovića, iz Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine stigle su odlične vijesti, te će se VAR tehnologija sasvim sigurno koristiti u sezoni 24-25, što će sasvim sigurno biti povijesni trenutak za BiH klupski nogomet.